Gospode, ti proničeš me svega i poznaješ. Izdaleka ti misli moje već su poznate. Riječ mi još na jezik došla nije. Devete sati. Hvaljeni Isus i Marija, poštovani slušatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju u kojoj predstavljamo župu.
Danas predstavljamo župu Svetog Luke Evanđelista na Travnom u Zagrebu, a moji današnji gosti su župnik Darko Bručić-Pavuk i njegov suradnik, profesor Damir Matošević. Prije nego što predstavim same goste i više o ovoj temi, evo predlažem jednu pjesmu koju smo tako nekako spontano dogovorili na samom početku emisije. Krist jednom stade na žalu, tražeć ljude za velika djela, da love srca božanskom riječi. O Bože, zar si pozvao me? Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, zar si pozvao me? Trebaš dlanove moje, moga srca ražarem plamen i kaplje znoja samoću. Poštovani slušatelji, dobrodošli u nastavak naše emisije Predstavljamo župu. Kao što rekoh na početku, predstavljamo danas župu, još jednu zagrebačku župu iz Travnog, a to je župa Svetog Luke Evanđelista. Najprije bih počeo evo sa predstavljanjem župnika, mojeg gosta s moje lijeve strane, a to je velečasni Darko Bručić-Pavuk. Župniče, dobrodošli na Radio Mariju.
Hvala lijepa na pozivu, dobro vas našao. Pozdrav vama i svim slušateljima. Evo, vi ste doveli još jednog gosta kojeg nismo naveli u samoj najavi današnjeg programa, pa možda bi bilo dobro da nam vi odmah predstavite i prebacite lopticu na drugu stranu da čujemo koga ste to poveli sa sobom. Da ne budem sam, ja sam poveo jednog od župnih suradnika, to je gospodin Damir Matošević, aktivan u župi, na pomoć meni župniku, župnoj zajednici, inače profesor hrvatskog, njemačkog, da. Tako je, neoženjen, to naglašavam. Evo. Pogotovo za naše gledatelje. Da. Pardon, gledateljice. Da. Evo, došli smo zajedno da malo progovorimo o župnoj zajednici Svetog Luke Evanđelista u Travnom. Evo, kao svaka prava župa, ne može biti da nema ljudi, to jest posebno ljudi koji su uključeni u župni rad. Damire, možda nešto iz vaše perspektive, općenito kao župljanin, župe, pozdraviti slušatelje. Pa evo, ja bih želio pozdraviti sve slušateljice i slušatelje Radio Marije i evo zahvaljujem se župniku što me pozvao da budem s njim u emisiji. Ja sam, kao što je rečeno, Damir Matošević, imam 28 godina, profesor hrvatskog i njemačkog jezika u osnovnoj školi Slavka Kovara Kravarsko u Zagrebačkoj županiji. I evo, uistinu sam aktivan u župi, dakle rođen sam u toj, praktički u toj župi, već sam tamo 22 godine i stvarno pokušavam aktivno sudjelovati u svim područjima župe. Ministrant, voditelj molitvene zajednice Blaženog Alojzija Stepinca, na pomoć župniku što god treba. Lijepo. Župniče, za sam početak idemo reći ono što možda slušatelj uvijek na prvu zanima kada je prvo pitanje, kolika je ta župa. Možda i za neke koji nisu iz Zagreba, jer Radio Mariju se sluša, pa ne samo širom Hrvatske, nego i svijeta, gdje je smještena. Evo te neke osnovne informacije. Koliko je stara, isto tako. Znači, Travno je jedno od naselja Novoga Zagreba. Jedno lijepo zaokruženo naselje. Ono što je mene isto iznenadilo kad sam došao, ima samo dvije ulice. S time da jedna okružuje praktički cijelo naselje. I župa djeluje na području naselja Travno. Župa je osnovana 1975. godine, 1. srpnja, dekretom kardinala Franje Kuharića. Kako se izgrađivao Novi Zagreb, tako se i osjetila ta potreba za pastoralnim djelovanjem, odnosno za pružanjem pastoralne brige doseljenicima u Novi Zagreb. Kao i svi početci, to su bili dosta zahtjevni, u najmanju ruku izazovni početci, gdje okupljati vjernike. I tada su svećenici prekrasno domislili to da su počeli kupovati stanove i u stanovima okupljati prve zajednice, prve vjernike. Nažalost, tako je to sve bilo do 90-ih godina, upravo u Travnom, ali i u drugim župama Novog Zagreba. Vjernici su slavili Euharistiju, primali sakramente, krštenja, vjenčanja, upravo u tim stanovima. Tako je poznat, evo, naš ulaz na Božidara Magovca 167, gdje je bila crkva. I danas ljudi govore, tamo gdje je bila nekada crkva. I tu su veliku ulogu svakako odigrali jedan od sigurno najdražih vjernicima, ne samo Travnog, nego i Utrina, bio je pokojni prečasni Matija Stepinac, koji je i započeo, nakon njega je došao baš u Travno velečasni Petar Ribarić. Kasnije je došao jedan prekrasan svećenik, danas isto pokojni Stjepan Tumpa, o kojemu župljeni u Travnom još uvijek jako lijepo govore, rado ga se sjećaju. I sljedeći župnici koji su došli, svakako su dali svoj obol u izgradnji župne zajednice, a onda posebno i u izgradnji župne crkve, jer znači župna zajednica preko 30 godina nije imala svoju župnu crkvu, nego se okupljala do 90. u stanu, a nakon 90. pa sve do 2007. u školi. Ako smijem pitati, sad, kako bi ljudi stali u stan, ili to bilo više, onda slavlja Euharistije? Ja mogu samo zamisliti, ali znam po pričanju župljana, to je bio stan na drugom katu od nekih 100 kvadrata,
ali je cijeli hodnik na tom katu bio zakrčen, cijelo stubište do drugog kata i prema sljedećim katovima. Naravno, tu je bilo sigurno i problema u smislu nisu uvijek stanari tog ulaza, pa čak i zgrade imali razumijevanja za to. A opet trebalo je svakako razumjeti njih kada dođe takav broj vjernika na svetu misu. Sigurno bilo je i više svetih misa, travno je imalo i župnog vikara, pa se to sve na neki način uspjevalo organizirati i posložiti. Je li to možda u Mamotici bilo u zgradi? Nije u Mamotici, bilo je takozvanom kineskom zidu. Aha. Evo, pogotovo vaši tamo župljani, i ja sam siguran da ih ima koji slušaju Radio Mariju, će možda i bolje znat, a i naravno ostali stanovnici grada Zagreba i svi ostali koji su malo više upoznati sa općenito geografijom grada. Župa i cijelo to područje, koliko stanovnika broji? Prema popisu iz 2011. godine, pošto još svi podaci ipak nisu obrađeni od ovog popisa iz 2021. godine. I malo su manjkavi u nekom obliku. Travno naselje ima nešto malo manje od 10.000 stanovnika i nešto malo više od 7.500 katolika. Dakle, oko 75% je... Tako je, katoličko. A općenito... Posjećenost svetih misa danas u odnosu, evo recimo, na vrijeme prije i sa obzirom na taj broj katolika, postoji li tu neka brojka? Moramo biti svjesni da je ova... A mimo vremena u kojem se nalazi... Ova situacija, tako je, s koronom ostavila posljedice i onaj ko će to negirati nije baš na najispravnijem putu. Mi smo imali tijekom te, nazovimo korona krize, jednu praksu da smo prebrojavali ljude, vjernike koji su došli na misu. Čisto jer bilo je koje kakvih pritužbi, nas su, ne znam, prijavili policiji da pozivamo na Uskrs ljude na misu te 2020. vrijeme lockdowna, što je bilo sasvim netočno, krivo. I mi danas, to nam je praksa ostala, s vremena na vrijeme prebrojimo vjernike na nedjeljnim misama. Ja mislim da je... Sad imate nekakav... to nekako, neku šprancu, ono, primjenite već, ne, znam... Imamo suradnik. Nije problem popet se na kor i prebrojiti vjernike. No, što želim reći, mislim da je taj nekakav hrvatski prosjek 10-15% ipak tu. Po samom broju još uvijek vidim da nedostaju. Čak neke znam i imenom i izgledom i znam mjesto u crkvi, znači koji još danas nakon te korone nema u crkvi. Imamo tri mise. U prekrasnoj crkvi, svi vele da je stvarno jako lijepa crkva, iako novogradnja, ali odiše ipak jednostavnošću, a i kod čovjeka pobuđuje jedan poseban osjećaj duhovni. Imamo tri mise na kojima se okuplja oko 700 vjernika, župljana nedjeljom. To je, možemo reći, tih nekih 10%. Možda, evo, prije nego što pređemo na vašeg suradnika, spomenuli ste crkvu, pa nekako ne mogu ni sam da mi mojđemo tu temu u vašu potpunosti. Ona je specifična po tom svom izgledu, možda je ovako malo neprimjetna u cijeloj toj arhitekturi, ali je znamenita po jednoj nagradi koju je dobila, to jest priznanju. Tako je, crkva je, gradnja je započela tamo 2006. godine i tu je sigurno veliku ulogu, nemjerljivu ulogu odigrao tadašnji župnik, veličasni Josip Horvat, koji je započeo gradnju i koji je dovršio i izgradnju i uređenje župne crkve u Travnom. Ono što bih samo naglasio, što mi je jako drago, da su, znači, crkvu projektirali praktički župljani. To su dvojica arhitekata koji su tada bili u župi Svetog Luke u Travnom. I sama crkva je 2010. godine dobila jednu prestižnu nagradu, odnosno priznanje na natjecanju u Barceloni kao, mislim da, treća po redu najljepša sakralna građevina te godine.
i sigurno da je to veliko priznanje, na to smo ponosni. Ali kako smo razgovarali prije, ja bih volio da se crkvene grade za priznanja i za nekakve pohvale, nego za... Ali je lijepo priznanje, morate priznati, pogotovo za ljude koji nisu imali crkvu. Je. I s obzirom na probleme koji su bili oko izgradnje i tako je. Prvo nemaš crkvu, a onda imaš najljepšu u tom razdoblju. I to u svijetu. Prešao bih sada na suradnika. Damire, evo, dobrodošao još jednom u emisiju. Moje prvo pitanje je, slušajući župnika, kako je biti suradnik na župi? Pa, suradnik na župi biti je jako lijepo, zato što se na jedan poseban način možeš ugraditi u život župe. I ja smatram da svatko može pronaći mjesto u župi na bilo koji način. Dakle, hoće li to biti putem milostinje, čitača, zbora, dakle vodite član neke zajednice. Mislim da je to jedan poseban način na koji čovjek može na neki način jačati svoju vjeru. Je li recimo samo motiv vjera ili možda čak nekad recimo pogotovo tu u pastoralnom, recimo iz tvog iskustva, ili tu može čak biti prvi korak, evo, želja za nekom pripadnosti kod nekih, pa onda se može tu graditi vjera, ili je... Pa svakako, slažem se samo što ste rekli, mislim da je lijepo biti pripadnik nečega u crkvi, a onda samim time nikad se ne zna što se može izroditi, možda se izrodi i neki duhovni poziv, to je, stvarno je na Bogu i kako on odlučuje. Evo, rekli ste 22 godine ste u župi. Kako je to kod vas konkretno krenulo? Jesu li to bili roditelji ili je to bilo nešto samo inicijativno, ministriranje i sve ostalo što je išlo uz to? Pa svakako je krenulo od roditelja. Dakle, roditelji su na neki način utrli taj put. Dakle, roditelji su isto vjernici i idu na mise i naravno da su i nas naučili na neki način da je važno ići na svetu misu. A nekako kako je moj put krenuo, pa krenuo sam s ministriranjem još za vrijeme jednog od bivših župnika, dakle za vrijeme časnog Dragutina Papića, i nekako smo na vjeronauku krenuli, vjeroučiteljica je prepoznala u meni da bih mogao i čitati na svetoj misi i sve onda kasnije krenuo. Dakle, i čitanje, i ministriranje, pomaganje župniku, i evo naposljetku i ta titula voditelja zajednice Blaženoga Ojca Stepinca, molitvene zajednice Blaženoga Ojca Stepinca. O tome možemo još malo podrobnije, što ona sama predstavlja, a meni ovdje zapravo zanimljivo primijetiti, je li se tu možda već i kroz čitanje na misi izgradila i perspektiva i budući poziv profesora Hrvatskog? Da pa, to sinkronizirao u jednom trenutku. Pa sigurno da je značilo. Ja sam nekako od malena to htio, dakle to je bila želja od osnovne škole i naravno da je ovoga čitanje nešto što me je potaknulo isto da radim u školi. I dan danas čitam na misi, to mi je stvarno jedna posebna čast i nekako baš volim čitati na misi i volim općenito uvijek kad imam neko čitanje koje čita na svetoj misiji, volim o tome razmišljati, volim o tome razmišljati i na neki način tražim nekakve poveznice sa životom. To je možda evo jedna profesionalna deformacija, da. Tražim poveznice s književnošću, što mi je struka. Čitate li Stari zavjet, proroke ili Novi zavjet? Pa čitam sve. Biblija je naravno knjiga koja je ne samo vjerska, nego i kulturološka, to uvijek naglašavam i učenicima, tako da volim tražiti i poveznice između Biblije i ove dijela koja nisu isključivo sakralna. A ostale još funkcije onda čitač i što još onda ima još u župi, na koji način doprinosite, evo, naravno ovu zajednicu koju ste spomenuli, molitvenu, koje su još stavke koje evo, vi ispunjavate i pomažete, jeste li zaduženi, ne znam, za uvođenje drugih ljudi u neke stvari? Pa ja bih rekao da sam pomoćnik, to je jako jedan širok spektar ovoga djelatnosti u župi. To mi baš nekako pokušavam dobrije do toga. Da. Pa evo kažem, čitanje naravno radim i s ministrantima, ima nas nešto starijih, ali evo ono što me jako raduje, ima i puno manjih ministranta, učenika koji su u razrednoj nastavi, dakle od prvog do četvrtog razreda, pomažemo recimo u blagoslovu obitelji, teško mi je sad istaknuti, sve stvarno puno toga radim u župi. Ono sve što se zapravo može u župi i sresti, jednoj klasičnoj župi, koja ima jednoga župnika, to je naš dragi, veličasni Darko. Koliko općenito imate nekih bližih suradnika? Teško mi je prebrojati, nisam nikada razmišljao o tome, ali desetak sigurno
oni koji su tu praktički na dnevnoj razini u komunikaciji, u realiziranju onoga što je potrebno. A recite mi, kada govorimo naravno o župi, župa nije samo naravno suradnici i ostalo, to podrazumijeva i ljude koji će pjevati na svetim misama, je li tako? Mi ćemo uskoro čuti jednu pjesmu jednog dječjeg zbora, a koliko zborova imate? Ima li svaka misa neki svoj zbor ili je nekad pokriveno samo ovim pjevačima iz klupa? Kako imamo tri misa, četiri zbora. A četiri zbora? Bude malo nesuglasja onda. Nije nesuglasje, to jako dobro funkcionira. Na jutarnjoj svetoj misi... Možda biste mogli posuditi, ima crkava gdje fali zborova. Može. Na jutarnjoj svetoj misi pjeva takozvani zbor gospođa. To su stvarno starije gospođe, s obzirom da na jutarnju svetu misu dolazi starija populacija naših vjernika, naših župljana. Evo, želim posebno istaknuti, imam Orguljaša koji ima 94 godine. Strašno, da. Čovjek koji je u župi od početka i koji evo s tim gospođama svako jutro, odnosno svake nedjelje ujutro, animira tu misu. Kako se zove gospodin, evo da ga pozdravimo? To je gospodin Alojzije Javorić, doslovno baš evo. Evo, gospodine Javoriću, ako slušate Radio Mariju, svaka čestitka, lijepi pozdrav i samo tako nastavite. Evo, pozdrav Alojzije. Na svetoj misiji u 10.30 zajedno pjevaju mješoviti zbor i dječji zbor. U smislu da dječji zbor ima svoju pjesmu, da, ili svoj pjevani dio svete mise, mješoviti zbor svoj. Ono što sam posebno ponosni, to je dječji zbor Iskrice, koji je taman neposredno prije korone u drugom mjesecu tamo 2020. izdao i predstavio svoj drugi nosač zvuka, Moj je Isus za pet. To je jedna od pjesama na tom nosaču zvuka. To su sve autorske pjesme. Naravno, korona je isto tu ostavila posljedice. Sad ponovno pokušavamo oživjeti i okupiti djecu, dječji zbor Iskrice, i moram priznati da nam jako dobro ide, daj Bože da samo tako nastavimo. I na večernjoj svetoj misi 18.30 pjeva zbor mladih Lukavci. Isto evo, pozivamo i ovim putem župljane, ako slušaju, neka potaknu svoju djecu, svoje mlade u ove zborove. Evo, dragi slušatelji, župnik je predstavio dječji zbor Iskrice. Mi ćemo sada napraviti jednu glazbenu stanku, poslušat jednu pjesmu koju je pripremio naš tehnički urednik Marijan Agičić. Da li je moja kad vrati i da li je moja...
Dragi slušatelji, pjesma je bila za pet, kao i pretpostavljam vama koji slušate i gledate Radio Mariju, ova emisija. A emisija se zove Predstavljamo župu, mi smo na Zagrebačkom Travnom, predstavljamo župu Svetog Luke Evanđelista i idemo odmah opet sa župnikom prokomentirati ovu pjesmu. I sami ste rekli da je pjesma za pet, da dobro pjevaju, samo što su ova dječica već porasla, je li tako? Tako je, ovaj CD, sad ne znam točno koja je godina, to su već sad mladi i pjevaju u zboru mladih ili su neki već iz mladih možda izašli. Uplovili i neke druge vode. Tako je, udali se, oženili. Pa jako mi je drago da evo uspijevamo okupljati mlade i djecu. Danas to nije lako i svako ko je to pokušao zna koliko je to izazov i koliko je to puta i teško i naporno, ali drago mi je da dopiremo do djece i mladih, odnosno do roditelja koji onda potiču svoju djecu da se uključe u život župne zajednice. Imate li još, kada je reč o mladima, nešto popratnog, nekog sadržaja, kateheza? Imamo redovito katehezu za mlade, tako je, nedjeljom na večer, nakon večernje svete mise, evo baš prekjučer, mislim da je bilo preko 30 mladi, što je dosta lijep broj za život jedne župe, tako je. Možda odmah dok sad govorimo o pjesmama, možete nam predstaviti pjesmaricu koju ste istaknuli? Tako je, to mi je isto jako drago i ponosni smo na to. Ove godine smo izdali pjesmaricu, znači sa svim ovim pjesmama koje su se našle na ova dva albuma Dječjega zbora Iskrica. To su autorske pjesme gospodina Darka Robinića koje u biti on pripremio baš za naš dječji zbor Iskrice. To su znači pjesme u pjesmarici, tekst naravno i notni zapis. I mislim da pjesmarica kao takva može pomoći evo i drugim dječjim zborovima, odnosno voditeljima, da izaberu možda neku od tih pjesama. Se mogu vama obratiti? Mogu se obratiti, rado ćemo im dati pokloniti pjesmaricu. O, pa lijepo od vas, evo, za svaku pohvalu. A mi sada možemo, evo, dotaknuli smo se kateheza za mlade, već smo nešto govorili o jednoj molitvenoj zajednici, pa dajte župniče, recite, nije to sigurno jedina zajednica u kojoj je vaš suradnik, u kojoj ćemo nešto više kasnije. Što još ima u cijeloj toj župi? To mi je uvijek teško se sjetiti što sve... Neće niko zamjeriti ako sam nešto propustio. Što se imamo, ono što bi krenuo, znači od ove kateheze za mlade, tu je jedna redovita kateheza za prvopričesnike i krizmanike i pohvaljujem župne animatore mladi koji vode veliku brigu upravo oko krizmanika, vjeroučiteljice koje rade u školi Gustava Krkleca u Travnom vode prvopričesnike, hvala im od srca na tome. Uz katehezu, znači tu redovitu prvopričesnici i krizmanici, imamo i katehezu za odrasle jednom mjesečno, to je druga srijeda u mjesecu koju drži isto naš vjeroučitelj, gospodin Nikola Kuzmičić. Katehetski još evo s ministrantima, sa zajednicom ministranata i drago mi je da imamo biblijsku zajednicu gdje se petkom na večer okupljamo u pripravi za nedjelju, gdje razmatramo Božju riječ nedjelje koja je pred nama i to je jedna mala grupa župljana, ali je to jako lijepo. Ja ću sigurno reći sigurno korisno za njih, a korisno i za mene u pripravi za nedjeljnu homiliju. Od ostalih zajednica što bih istaknuo, to je svakako Caritas na prvom mjestu, koji radi veliku krasnu stvar u evo pomaganju našim najpotrebitijim župljanima. I ono što je isto lijepo u tom Caritasu su od starih gospođa, od baka do mladih, do unučadi, znači jednom sinergijom evo na mjesečnoj razini pomažemo naše najpotrebitije župljane. Ono što bih možda još istaknuo, tu jedna grupa muških za uređivanje okoliša, ja ih zafrkavam da je to ekološka grupa u župi. I naravno, po potrebi još sigurno ima to, evo, uvijek se teško sjetiti što sve imamo u župi. Obiteljska zajednica, što je jedna isto jako važna, jako velika stvar, sad bih zaboravio spomenuti, gdje se preko 10 obitelji okuplja, znači isto jednomjesečno, u katehezi, u molitvi, u druženju, što
što je prekrasno. Isto evo, neko nam je želja, sad gledamo tu dječicu, mlade, a imamo nekakve vizije, oformiti jednu dramsku grupu, i to namjerno sad naglašava, možda netko slušava tih koji bi se trebali naći u organizaciji te zajednice, pa evo da se toga... Pa suptilno im preporučite da pogledaju emisiju na YouTube-u, pa će se onda prepoznati. Pa evo, zato to ispominjem sada ovdje. A usput promovirate i naše sadržaje. Jesam zaboravio nešto još. Mislim, pa evo suradnik će doprinijeti ako ste zaboravili. Pa evo, mislim da je Žumni spomenuo brojne zajednice. Ja bih se evo nekako htio dotaknuti jedne zajednice, zapravo jedne vrlo važne službe u našoj župi, a i župama općenito. Evo, krenuo bih od ministranata. Meni je uistinu jako drago da u našoj župi imamo stvarno jako puno ministranata. I kao što sam rekao, imamo nas nešto starih od tih mlađih, dakle već ljudi koji su zaposleni, koji rade, pa onda studenata, učenika, ali ono što me jako raduje je veliki broj malih ministranata. Dakle, onih koji su u toj razrednoj nasadi, dakle od prvog do četvrtog razreda, i uistinu je lijepo na nedjeljnoj misiji vidjeti pun oltar djece. Djece koja uistinu žele ministrirati i koji to shvaćaju vrlo ozbiljno i vrlo odgovorno. Što znači veliki broj ministranata? Evo? Pa ja bih rekao, s obzirom za našu župu koja je nekakve srednje veličine, evo sad smo nedjelju imali 15-16 ministranata. To je stvarno veliki. Na jednoj misiji. To je stvarno veliki broj. Tako da ja sam uistinu ponosan na naše ministrante i naravno ovim putem pozivam sve da se još više ministranata uključi u rad župe. Jedna posebna zajednica zbog koje ste ujedno jednim dijelom i došli u ovu emisiju. Evo, možete nam ju predstaviti, pa ne u kratkim crtama, slobodno predstavite i možda pozovite neki od naših slušatelja ako postoji mogućnost da doprinesu. Pa dakle, to je molitvena zajednica Blaženog Alojzija Stepinca koja u našoj župi djeluje već 20 godina. Dakle, osnivačica te molitvene zajednice, evo, pokojna župljanka gospođa Ana Pešt. Ona je zajedno s bivšim župnikom, veličasnim Dragutinom Papićem, pokrenula tu zajednicu. Cilj je zapravo te zajednice još dublje razmatrati Stepinčevo djelovanje. Nekakva praksa koju mi imamo kao molitvena zajednica je da svakog 10. u mjesecu imamo jednu misu na čast Blaženog Alojzija Stepinca. Evo sad ovaj tjedan u četvrtak, to će biti čak 243. misa u čast Blaženom Alojziju Stepincu. Zašto to toliko ističe? Mislim da na tu zajednicu, ne zato što sam ja voditelj te zajednice, treba biti izuzetno ponosan. Jer brojne župe koje nose ime po Blaženom Alojziju Stepincu nemaju nešto u tolikom formatu i možda i nemaju nešto što tako dugo traje. Tako da mislim da je s te strane to jako, jako posebno. Mi imamo, dakle, svakog četvrtka u tjednu i litanije koje se mole prije mise, dakle litanije Blaženog Alojzija Stepinca. Svaka ta misa 10. u mjesecu započine nekakvim uvodnim razmatranjem, dakle nekakvom crticom iz Stepinčeva života ili nekakvim mislima iz njegovih propovjedi. Onda slijedi molitva vjernika i na kraju, dakle, molitva za čast, molitva za proglašenje svetim Blaženog Alojzija Stepinca. Ono što bih još istaknuo, a vezano je u Stepinca, je da imamo prekrasan kip koji resi plato ispred naše župne crkve. To je isto donacija gospođe Ane Pešt i dijelo kipara gospodina Vida Vučaka. I nekako smo do sad imali praksu da 10. veljače, dakle kad se slavi Blaženi Alojzije Stepinac, da imamo molitvu za proglašenje svetim ispred tog kipa. Nekakvu praksu koju sam, evo, ja kao voditelj koji je to preuzeo, započeo prije korone, evo, korona je to na neki način malo usporila, jest da su nam mise vodili župnici iz župa koje nose ime po Blaženom Alojziju Stepincu ili su bili župnici u tim župama. Evo, nadam se da ćemo sad to nekako opet oživjeti nakon što je ova korona prestala. Pa evo, već može krenuti malo entuzijastičnije, recimo i s ovom emisijom. Najava idućeg susreta za 2 dana, je li tako? Tako je. 10. Tako je, da.
još možda kao jednu najavu u programu? Pa evo, znači 243. misa u čast blaženom Alojziju Stepincu, dakle na svakoj misi zapravo molimo za domovinu, molimo za one koji su skrenuli s Božjeg puta, molimo za pastire naše crkve, za župljene obitelji, stvarno evo šarolike su molitve unutar tih molitvi vjernika. Župa je nedavno proslavila i svoga Svetoga Luku, zaštitnika župe, ili kako se to službeno zove, patron, je li? Patron župe, zaštitnika župe, župni blagdan, kako god nazvali. 18. listopada. Jako lijepo, 18. listopada se slavi Sveti Luka evanđelist. Drago mi je da je Sveti Luka zaživio sa stanovnicima Travnoga, sa župljanima i da ga štuju. Evo da sam vas osvrnem sad na novogodišnju proslavu. Pripremali smo se trodnevnicom koju su držali mladomisnici. Neki su mi čak rekli, pa što mladomisnici? I onda kad su ih doživjeli, kada su čuli njihove propovjedi, onda su rekli, dobro da ste ih zvali. I sam... Evo i mi smo imali mladomisnike na Radio Mariji, tako da predstavljali smo ih. I na sam blagdan župe imao naš mladomisnik, gospodin, velečasni gospodin Ivan Vujević, misu, znači župa Travno imala mladu misu ove godine, to smo zaboravili spomenuti prije, ali možemo riječ dvije o tome. Tako da smo proslavili i rekao sam, znači župljeni su zaživjeli sa Svetim Lukom. Ono što me fascinira, da u Travno, na samog Svetog Luku, dolaze vjernici iz cijelog Zagreba. Naravno, ne u nekom broju, kad da sad ne spominjem neka prošteništa, svetišta druga, ali da netko dođe u Travno, iz centra Zagreba, iz Palmotićeve ili iz, ne znam, iz Frankopanske, meni je to fascinantno. I to Svetom Luki. I baš sam nakon jutarnje mise razgovarao tamo s nekim vjernicima, pozvao ih na okrijepu, na doručak. Došli su, znači, doslovno iz cijelog Zagreba Svetom Luki. To mi je baš bilo onako posebno drago. Na samu svetkovinu, kako sam rekao, imali smo jutarnju misu u 8 sati i večernju svečanu u 18:30. I ono što je jako važno poslije tih misa, važno je malo vjernike okupiti. Neophodno je. I tako je. I nakon tog euharistijskog stola okupiti se oko drugog stola uz neki kolačić, neko piće i još malo se podružiti i nastaviti to slavlje. Tu se zapravo najbolje ideje, najveće inspiracije rađaju. Tako je. Kroz razgovor i kroz međusobno druženje i kroz dijeljanje svojih iskustava. Evo, ja mislim da su, dragi slušatelji, mogli dobiti takav dojam i kroz razgovor i slušanje ove emisije. Pa, ako možda želite još nešto za kraj, tu smo negdje pred kraj, našim slušateljima podijeliti ili neku informaciju dati. Evo, čuli smo uskoro 243. misa za blaženog Alojzija Stepinca. Sveti Luka, Travno, dragi slušatelji, koliko ono sati? 18:30, već je 10. misa. 30, dođete, zašto ne? A ako i niste iz Zagreba, iskoristite priliku, jer siguran sam da ste razumjeli koliko je, pa nije bitno samo za Svetog Luku, nego je bitno za sve nas ono što se tamo odvija. Ja bih samo ako dopuštam. Da pače, ja samo evo tri stvari. Zaboravio sam spomenuti, ja sigurno slušaju Radio Mariju, dvije zajednice koje djeluju u župi, nisu striktno župne, a to je Marina Legija. I imaju emisiju Radio Marije. Evo vidite, a sigurno slušaju i nas sada. I to je molitveni vijenac kraljice obitelji, koji evo te dvije zajednice okupljaju isto, pogotovo ove starije župljane, i od srca im hvala što se okupljaju. Druga stvar koju sam natuknuo onako usput, to je mlada misa. Želim se svakako pohvaliti ne sebe nego župu, da smo ove godine imali tu milost, taj blagoslov proslaviti mladu misu našega župljanina Ivana Vujevića, kojega je biti župna zajednica doslovno iznjedrila, ne velim rodila, i evo njemu još jednom čestitke. Župljanima hvala na svemu što su za njega činili. I kao treće, evo, želim pozvati sve slušatelje, znači ne svoje župljane, nego sve, da nađu svoje mjesto u župnoj zajednici. Ako ne mogu nešto konkretno možda napraviti, realizirati, ostvariti, svakako mogu moliti i za župnika i za život funkcioniranja župne zajednice.
Damire, nešto za kraj slušateljima Radio Marije? Pa evo, ja bih se htio nadovezati na župnika, dakle definitivno pozvati sve one koji osjećaju nekakvu potrebu da na neki način mogu pridonijeti životu župe, da se uključe, evo osobito mlade. Mislim da mladi mogu na razne načine pronaći svoje mjesto u župi i evo neka ne budu nesigurni i potičem ih da se svakako uključe aktivno u život župe. Poštovani slušatelji, slušali ste i gledali emisiju Predstavljamo župu, u kojoj su gostovali župnik Darko Bručić-Pavuk i njegov suradnik profesor Damir Matošević. Tehnički uredio emisiju Marija Nagičić, a vodio i uredio Ante Pavelić. Hvaljeni Isuse Marija.